Ministarstvo zdravstva osiguralo je 187 milijuna kuna bespovratnog novca iz Europskog socijalnog fonda za 273 specijalizacije mladih liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. To se prvenstveno odnosi na liječnike u manje razvijenim županijama i na otocima. U studiju RTL-a danas zato pozdravljam ministra zdravstva Milana Kujundžića. Ministre, evo, u nekim ruralnim sredinama nedostaje specijalizanata. Hoće li se to ovim pozivom riješiti? Tko se može zapravo na ovo sve javiti? Ovo je zapravo već riješeno. Znači, mi smo znali da ćemo ta sredstva dobiti iz EU fondova, mi smo već prije 2 mjeseca raspisali natječaj, ljudi su se javili, odabrano je 197 kandidata i specijalizacije počinju. Dobro, evo, mi smo sad pripremili baš jedan prilog kolegice Leone Šiljek, baš sa jednom mladom liječnicom koja je upravo diplomirala, čeka specijalizaciju, ona za vas ima nekoliko pitanja, idemo pogledati prilog pa ćemo se onda vratiti razgovoru. Prije točno mjesec i pol Ana je u ruke primila diplomu medicinskog fakulteta. Studij je završila u roku, a sad slijedi redom staž pa specijalizacija. Završila si studij medicine u Zagrebu, da ti se ukaže prilika za specijalizaciju za liječnika obiteljske medicine, recimo na otoku Korčuli ili Petrinji, bili pristala i pod kojim uvjetima? Većini mladih liječnika i meni samo je se teško trenutno zamisliti u životu na nekom otoku. Jednostavno, moji ciljevi, potrebe, želje su građeni i usmjereni prema životu u velikom gradu. Što ne znači da ne bi dobro razmislila o nekoj primamljivoj ponudi. Da bi otišla raditi na otok, pa svakako bi pomogla veća plaća, osiguran smještaj, neki stan. Za početak bi me to sigurno natjeralo na promišljanje. 187 milijuna kuna za specijalizacije iz europske blagajne dobra je vijest, ali koliko će motivirati mlade ljude poput Ane da ostanu u Hrvatskoj? Zato pita ministra. Ministre Kujundžiću, kako planirate privući mlade liječnike na rad i ostanak u deprivirane krajeve Hrvatske? Što mislite, koji je oblik stimulacije potreban? Želi specijalizaciju za liječnika obiteljske medicine koju većina zaobilazi u širem luku. Zanima je i ovo. Ministre, u javnosti postoje podijeljeno mišljenje o liječnicima, njihovim pravima i potrebama. Što vi zapravo mislite, koje je vaše osobno mišljenje o statusu službene osobe liječnika, da li je to potrebno i koji je vaš osoban stav o stimulacijama liječnika da ostanu raditi u manjim mjestima Hrvatske? Evo, ministre, čuli ste pitanja. Što zapravo poručiti mladim liječnicima poput Ane Mašić? Mladim liječnicima poput Ane Mašić poručujem sljedeće. Samim činom specijalizacije ovih sada 197 smo izabrali kandidata i u narednih nekoliko mjeseci šalje ova vlada poruku. Nećete dugo čekati na specijalizaciju, vaše karijere će se razvijati, a s druge strane pripremamo zakon o zdravstvenoj zaštiti gdje će im biti osigurano stimuliranje da idu raditi. Zapravo, Gdje se institucija koncesije mijenja u instituciju ordinacije, gdje će to biti njihovo, gdje će ovisno koliko rade imati plaću. A s druge strane idemo prema lokalnim zajednicama da nađu rješenja zajedno s vladom kako još dodatno materijalno, prvenstveno materijalno. Nemojmo trošiti riječi, mi smo skloni puno puta pričati o karijerama. Vratimo samo na ovo, je važna vijest, znači mijenjate sustav koncesija? Naravno da ćemo promijeniti. Kako? Primjereno kao što je napravila Njemačka, Austrija, dakle zemlje koje imaju dobru praksu, u tome pravcu ćemo ići i ustrajati ćemo, gdje će mladi ljudi u Hrvatskoj brzo dobivati specijalizacije, gdje će moći razvijati svoju karijeru i gdje će moći pristojno zaraditi. Očekujete li otpor zapravo pri ovoj odluci, kada je kako mislite realizirati, baš kod tog pitanja koncesija? Mnogi obiteljski liječnici vjerojatno to neće samo tako prihvatiti. Otpora za bilo kakvu novu stvar uvijek ima, međutim stvari koje su logične, koje su dobre, koje donose dobro i pacijentima i liječnicima u ovome slučaju, vjerujem da će otpor biti minimalan, da ne kažem nikakav. Vratimo sad malo specijalizacijama. Vi ste donijeli novi pravilnik o specijalizacijama doktora medicine. Hoće li se on izjednačiti za sve u smislu odštete koju dakle ti specijalizanti vraćaju državi u slučaju da prekinu specijalizaciju? To govorim zato jer neki od njih nisu potpisali anekse ugovora i u različitim mandatima različitih vlada su ugovori potpisivani. Odšteta je primjerice za ministra Milinovića bila, ne znam, 1 000 000 kuna, kod vas je 200 000 kuna, kod Nakića je bila 60 000 kuna. Hoće li se to objediniti u jedan jedinstven iznos? To je sada objedinjeno novim pravilnikom koji je pravičan. On idealan nije. Znači, uvijek moramo gledati obje strane kao što inače načelno pravo u životu, u pravu. Treba gledati obje strane u ovome slučaju. Liječnicima iznos od 230 000 kuna nije visoki iznos ako napuste, a s druge strane određena je garancija pacijentima i ustanovama koje su slale na specijalizaciju da će se ti ljudi vratiti ili da će biti bar dijelom obeštećeni.
Znači, svi će plaćati jednak iznos, nema više ovih nekih dugova. Nema više, tako je, da. Što poručiti vašim kolegama koji su za ustanove u kojima specijaliziraju vezani, da se tako izrazim, robovlasničkim ugovorima? Oni ne mogu nastaviti s radom ni u jednoj drugoj bolnici u Hrvatskoj kad započne specijalizaciju. Zapravo, vremenskim nekakvim zbivanjima bilo je takvih takozvanih robovlasničkih. Žao mi je da ljudi imaju takve ugovore, međutim pravo ne može kršiti nijedan ministar i zapravo možemo u pojedinačnim slučajevima gdje posredujemo pokušati s ustanovama izdogovarati da se pokušaju nagoditi. Hoće li to biti moguće? Očekujete li tu otpore ravnatelja bolnica, primjerice? Zapravo nije to stvar ravnatelja, nego vlasnika. Znači, vlasnici su županije i u tome smislu vodimo pregovore i u dosta konkretnih slučajeva smo uspjeli postići nekakve dogovore da se obje strane nekako nagode. Što mislite o osnivanju nacionalnog fonda iz kojeg bi se, dakle, ove specijalizacije omogućavale i plaćale, naravno? Zapravo, to je jedan od oblika o kojemu se može razgovarati. Mislim da je to sad manje važno. U konačnosti to plaćamo mi svi iz izdvajanja za zdravstvo. Hvala vam, ministre. Bio je ovo ministar zdravstva Milan Kujundžić.